Poštovani gledatelji, dobar vam dan. U mjestu Mlaka Antinska u blizini Vinkovaca na gospodarstvu koje se bavi uzgojem peradi potvrđen je u petak virus ptičje gripe podtipa H5N8, priopćeno je iz Ministarstva poljoprivrede. Uprava za veterinarstvo i sigurnost hrane Ministarstva poljoprivrede poduzela je mjere zatvaranja gospodarstva, pristup je zabranjen, a lokaciju osigurava policija. U subotu je eutanazirana sva perad na zaraženom gospodarstvu, oko 600 kokoši, pataka, gusaka i golubova. Radi mjera opreza i procjene štete, veterinari su obišli i 6 gospodarstava koja se nalaze u neposrednoj blizini zaraženog gospodarstva, te su popisali i uzorkovali njihovu perad. Nikakve dodatne mjere nisu potrebne, potrebno je provesti samo normalne propisane mjere. Te normalne propisane mjere su dovoljne, njih su odredili stručnjaci koji se razumiju taj posao. Dakle, ništa dodatno uopće nema svrhe niti ima potrebe. Diljem Slavonije ove godine brojne konjogojske udruge, uzgajivači i ljubitelji konja organiziraju tradicionalna pokladna jahanja. Veliki broj posjetitelja okupilo se na 7. po redu pokladnom jahanju u Oprisavcima. Ono što nastoje predstaviti svake godine jest povijest i život graničnog područja Slavonije. Održavaju uoči korizme i prije početka poklada. U povorci je sudjelovalo oko 70 jahača svih životnih dobi, od najmlađih do najstarijih. Znači, zadnjih 7 godina uspijemo organizirati u suradnji sa Konjogojskom udrugom Slavonija. Znači, općina Oprisavci je pokrovitelj ove manifestacije. Mi ne oskudjevamo, mi se skroz obnavljamo i to sa mladim konjogojcima, što ćete vidjeti danas da tu nema puno ljudi oko 45-50 godina, to je sve mladost. I upravo uključivanje u manifestaciju mladih ljudi zapravo vrlo vjerodostojno čini da ova naša ljepota nikada ne dođe u pitanje, još manje da se zaboravi. Neno Belan i Fjumensi privukli su jučer brojne posjetitelje u kazališnu koncertnu dvoranu Ivana Brlić-Mažuranić. Oko 2 sata uživali su u stihovima poznatog hrvatskog kantautora, čije su pjesme već godinama najizvođenije u Hrvatskoj. Ljubavna tematika Belanovih stihova postala je zaštitni znak njegova glazbenog opusa, a upravo koncert održan povodom Dana zaljubljenih poslao je i snažnu poruku svim parovima. Većina mojih pjesama naslovljena baš na ljubavnu tematiku. Ljudi mene prepoznaju kroz te nekakve balade, romantične, nostalgične i tako dalje. Ja se uvijek šalim s novinarima pa kažem da imam 199 ljubavnih pjesama i Kavanu, pjesmu koja se zove Kavana. Tako da, evo, to je u stvari prigodan koncert jer preko tih pjesama mi odašljemo tu poruku sa ljubavnim emocijama i evo, nadam se da će već jedan biti dovoljno i parova zaljubljenih da uživaju u takvoj glazbi. Nakon poraza u prvom kolu nastavka prvenstva prve Hrvatske malonogometne lige u Zagrebu kod vodećeg Nacionala, malonogometaši Broda 035 na domaćem su terenu ugostili predposljednju Albon Potpićan 98. iz Labina. Brođani su bili favoriti u ovom susretu, te su taj epitet i opravdali s pobjedom od 5-2. Nakon prvog poluvremena mreže su mirovale, a najzaslužniji su vratari, prije svih gostujući Daniel Starčić i domaći Darko Milanović. Po 2 gola za Brođane zabili su Dražen Čavar i Igor Mirković u nastavku, dok je jednu mrežu gostiju pogodio Almedin Bundavica. Za goste je 2 gola postigao Elvir Husarić. Prvo poluvrijeme zaista je bilo jako teško, bile su teške noge od pripremnog perioda. Znali smo da nas očekuje teška utakmica, da Potpićan ne zaslužuje tu poziciju na kojoj se nalazi. Nadam se da će se izvući iz te situacije. Prvo poluvrijeme smo odigrali nešto slabije, s tim da smo imali par izglednih šansi gdje je njihov golman stvarno fantastično reagovao. Međutim, u nastavku smo pokazali sav kvalitet i mislim da smo zasluženo pobijedili. Do kraja dana bit će umjereno do pretežno oblačno vrijeme. Vjetar slab i do umjeren sjeveroistočni i istočni. Najviša dnevna temperatura zraka između 1 i 6 Celzijevih stupnjeva. Pratili ste vijesti, hvala vam za pozornost i ugodan nastavak dana.